Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Pozdravljamo sve gledatelje osječke i pridruženih televizija. Večeras prvi puta uživo prate nas i gledatelji u Dalmaciji preko naše partnerske televizije Jadran. Emisija koja je bila emitirana u ponedjeljak radi programskih obveza nije mogla biti vidljiva uživo, zato ćete moći gledati u repriznom terminu u subotu u 19 sati na televiziji Jadran. Kao što sam i najavio, večeras u studiju Bujice imamo dva uistinu ekskluzivna gosta. Jučer je u Varaždinu potpisan sporazum o novoj Kukuriku koaliciji, a dva najčvršća stupa nekadašnje Kukuriku koalicije, koja je zapravo i došla na vlast prije 4 godine, dva najuglednija i najpopularnija ministra iz Milanovićeve vlade, sada su ovdje u studiju Bujice. S nama je gospodin Slavko Linić. Poštovanje, gospodin Linić. Dobar večer i ekipi i gledateljima. S nama je i gospodin Radimir Čačić. Gospodin Čačić, dobro večer vama. Dobro večer. Mala ispravka, najpopularniji i najnepopularniji, ali svakako u ekstremu smo. Ja? Kako u kojoj fazi? U kojoj fazi? Istraživanja su bila... U prošloj vladi je bilo obratno. Da. Naime, ja sam bio... Dobro, uglavnom bit će zanimljivo čuti što hrvatskim građanima nude reformisti, što nudi nezavisna riječka ljevica, a što zamjeraju aktualnoj vlasti na čelu sa premijerom Milanovićem. Razgovarali smo, naša Lorena Šafarić, i sa dva analitičara, sa Denisom Kuljišem i Davorom Dženerom. Oni su prije 4 godine vrlo afirmativno govorili o Kukuriku koaliciji. Njihov govor danas nešto je drukčiji. Pred nama stoji borba za prostor slobode. Za prostor slobode od straha, za prostor slobode od prijetnje. Hrvatska danas raste u svim segmentima koji su bitni. Mi svoje rezultate imamo, ponosno ih pokazujemo. Jučerašnje potpisivanje novog sporazuma Kukuriku koaliciji u Varaždinu, za razliku od onog prije 4 godine, odisalo je lažnim optimizmom, ali i deficitom ozbiljnih političkih partnera. U toj koaliciji ostale su samo one stranke uz SDP koje nemaju više parlamentarnog potencijala. Izostanak IDS-a i izlazak iz Kukuriku saveza pred same izbore ozbiljan je osobni šamar za Milanovića. Ovo sada nije koalicija, to je zapravo Zoran Milanović i nekoliko njegovih klijentelista. IDS-ovce je Milanovićak nastojao prisiliti na koaliciju, poslavši kao zadnjeg pregovarača u Istru ministra policije Ostoju Rankovića. Međutim, čelništvo snažne regionalne stranke glatko ga je odbilo, unatoč indirektnim prijetnjama. Za SDP je naravno vrlo težak udarac činjenica da IDS zapravo nije ozbiljno niti razmatrao mogućnost predizborne koalicije. Za IDS bi predizborna koalicija sa SDP-om bila potpuno neracionalna. Ni HNS više nije što je nekad bio. Na političkom tržištu gotovo da i nemaju neku vrijednost, a svi ozbiljni članovi stranke prešli su u reformiste Radimira Čačića. A sva istraživanja se u jednom slažu, da HNS ima manje od 2%, a ovi drugi koalicioni partneri uopće ne postoje. Nekadašnji stupovi Kukuriku koalicije, ministri i potpredsjednici vlade Radimir Čačić i Slavko Linić, danas su oštra opozicija Milanoviću. Od trenutka kad je gospodin Čačić izašao iz vlade, ta koalicija nema nikakvog smisla, jer je Čačić bio jedini ko u toj vladi koji je bio sposoban projektno misliti. Po mišljenju većine analitičara, od kojih su mnogi prije 4 godine bili skloni lijevoj koaliciji, Milanovića sada čeka težak poraz. Njegov konačni politički poraz bio bi izrazito ozdravljujući za Republiku Hrvatsku, ali i za njegovu stranku. Za krah koji mu predstoji u političkom, ali i osobnom smislu, Milanović je kriv sam. Nakon onog jučerašnjeg intervjua na Hrvatskoj televiziji, mislim da ova priča sa tim da uzima lijek više ne stoji. On je jučer ponovo pokazao staro, dobro Milanovićevo skolice sa svim tragovima na tom licu.
on je čovjek koji očito ulazi u političku borbu ili mi ili oni u jedan tipičan autoritarni ili totalitarni politički boj i po svemu sudeći kreće prema svome konačnom političkom porazu. Uz kritičnog Dženera ni Denis Kuljiš ne libi se biti žestok prema Milanoviću. U jednoj od zadnjih kolumni čak ga je usporedio sa Staljinom. Mislim, usporedba se bazirala na tenu. Ja sam primijetio da imaju jedan grubi ten onako, ali kako bi rekao, ima to naravno veze i sa nečim što ide ispod kože. On je, Milanović onak ima, to je jedan partijski, autokratski instinkt, ali mislim ne bi ga usporedio sa Staljinom. Stalin je bio veliki državnik, mislim zao, ali velik. A mislim, Zoranu Milanoviću, njegove staturi, nedostaje svaka veličina i bilo koji tip ozbiljnosti, makar i te negativne. Gospodine Liniću, sad ću nabrojati na početku, evo, čuli smo ovo oko IDS-a, to je vrlo ozbiljan udarac za Kukuriku koaliciju, ali nabrojat ću neka imena. Mirela Holy, Slavko Linić, Zlatko Komadina, Milan Bandić, Davor Bernardić, Rajko Ostojić, Željka Antunović, Davorko Vidović, Mato Arlović, Ivica Pančić, Aleksandra Kolarić, Zinka Bardić, ako baš hoćemo, evo, završit ćemo sa bivšim predsjednikom Ivo Josipović. To su sve ljudi s kojima se gospodin Zoran Milanović uspio posvaditi, a sve respektabilna imena od kojih bi čovjek mogao sastaviti čak i vladu. Kako komentirate evo da je na kraju ostao čak i bez IDS-a, a prije toga bez najmanje pola SDP-a, jer u krajnjoj liniji na onoj ključnoj sjednici glavnog odbora kada se pokušao vaš riješiti, vi ste dobili pola? Pa vrlo jednostavno. Ja pamtim SDP sa čelnom pozicijom pokojnog Ivice Račana, koji je ocijenio da su problemi u Hrvatskoj, građana Hrvatske, takvi da treba koalicija, ali da u SDP-u trebaju ljudi koji nisu članovi, ali koji imaju ime, koji imaju sposobnosti, imaju struku i mogu ponuditi određena rješenja. I on je okupljao. I to je jedan SDP. U ovih 4 godine pamtimo drugi SDP na čelu sa Zoranom Milanovićem. On je vrijeđao koaliciju. Moram reći, jedini autoriteti koga se bojao bio je Radimir Čačić. IDS čas je htio, čas nije, čak je odbacivao, čak je smjenjivao cijelu organizaciju u Istri jer je preblizu IDS-a, pa jedan čas sa Kajinom, jedan čas sa nekim drugim. To samo pokazuje da nije cijenio partnere, a što se tiče članova SDP-a, svi koji nisu mislili kao on je nastao likvidirati. I u tome je vrlo uspješan. Prema tome, budemo svjesni da je to čovjek koji ne okuplja, koji razbija, traži istomišljenike i nije mu stalo do rješavanja problema u Republici Hrvatskoj. Gospodine Čačiću, evo, kaže gospodin Linić da se jedino vas Zoran Milanović bojao. Zašto vas se bojao? Pa gledajte, Zoran Milanović je jedan vrlo obrazovan, izuzetno obrazovan, vrlo inteligentan čovjek koji nažalost ne obavlja ovaj posao koji sad na funkciju na kojoj je primjereno zadatku koji je pred njim. Jedna od ključnih stvari o kojoj ovdje govorimo je zaista okupljanje. Jurčić, Mimica, profesor Ivanišević, Josipović, ne mislim u ovom saborskom dijelu, ne, dakle imate cijeli spektar ljudi. Bivši ministar obrazovanja. Tako je, koji su povučeni, pozvani, Flego, da, dakle, da, bilo je tu ljudi vrlo uglednih i to je dobro. Ne? Onog trenutka kad se svedemo u stranački okvir, sužen nam je prostor kvalitete. Ne govorimo o SDP-u, govorimo o svim strankama. To vredi za HDZ, za manje stranke još i više. I tu se gospodin Milanović našao u ozbiljnom problemu. Ne?
ako se svedeš samo u taj okvir, ako ne okupljaš šire, a sam ne poznaješ cijelinu materije, što je inače gotovo i nemoguće, niko ne može sve znati, ne? Tada, naravno, moraš na neki način mijenjati i odnose. U ovom slučaju, ja sam bio tada predsjednik partnera koji je u svakom slučaju bitno utjecao uopće na samu vladu, ili taj broj zastupnika bio sam iz jednog prostora koji je premijeru relativno nepoznat, dakle gospodarstvo, on jednostavno tu materiju, on se s tom nije nikad bavio, ne? I u tom smislu je imao jedan respekt, ja možda ne bih rekao da se bojao, ali sigurno je imao respekt po oba dva osnova. Ja sam iz prostora koji on ne poznaje i predsjednik sam strateškog partnera koji može bitno odlučiti o tome šta se dešava. Dakle, takva je bila situacija. Interesantno je da je lijeva koalicija jučer potpisala sporazum u gospodarskoj zoni koju ste upravo vi kao tada Račanov ministar pokrenuli. Kite se znači tuđim perjem. Pa recimo ja bih tu baš na taj detalj upozorio. Mi nismo uopće trebali vladi, ne? Mi smo imali 2 zastupnika, tada. HNS imamo 2 zastupnika, ne? Ako se sjećate, tada je lijevi blok SDP, HSLS imao sam većinu. Sam. Uopće mu nisu trebali 4, ne? Pozvana je 4, sa 4 je to bilo 3/4, mislim, dakle bila strašna većina, ogromna većina, ne? Dakle, moglo se i bez, recimo, tada HNS-a, ta 2 glasa su bilo potpuno beznačajna, ne? I bez liberala Gotovčevih, isto 2 glasa. Međutim, Račan je zvao, ne? Zvao jer je prepoznao da ti ljudi nešto znaju, da mu mogu u tom političkom prostoru koristiti, što se i pokazalo tako, ne? Dakle, i iskreno rečeno dao je meni osobno tada kao ministru sa minimalnom političkim utjecajem, minimalnim, dakle to nije bilo kao u ovoj vladi, prostora da neke stvari pokrećem. Ja sam zaista tada, jedna od programa koje smo tada zajednički pokretali, Slavko je bio, gospodin Linić je bio potpredsjednik za gospodarstvo, su bile zone. Mi smo tada krenuli sa zonama. Možda se može i pametnije i bolje, ali te zone su dale neki rezultat. Vi danas imate ipak desetine, pa i 100-tinjak ozbiljnih projekata u ovoj zemlji. To ide sporo, velim, može bolje, ali tada sam kao ministar imao mogućnost, dao sam iz budžeta novac da se napravi otkup zemljišta, zajedno sa županom koji je to podržao, koji je bio HSS notabene, zajedno s gradonačelnikom koji je bio HSLS, sa načelnikom općine Trnovec koji je bio HSS, sa predsjednikom komore privredne koja se jako uključila, koji je HDZ, smo napravili jedan projekt koji je danas 4.500 zaposlenih i koji je apsolutno, bez ikakve usporedbe, najveći izvoznik. Imate Dugopolje, odličnu zonu, samo to je trgovačka zona, ne? To je nešto sasvim drugo. Ovo je proizvodna, izvozna zona, ne? Daleko najveći izvoz u Hrvatskoj. I sad tu Kukuriku koalicija potpisuje sporazum. Meni je drago, mislim, to je određena vrsta priznanja, ali to zaista nema veze ni sa jednom osobom koja je tamo potpisivala sporazum, ne? Ni sa jednom. Gospodine Liniću, kako komentirate, evo, činjenicu, a kulari mi tako govore, to vrlo ozbiljni politički kulari, da se kao zadnji pregovarač u izbornoj jedinici u kojoj ćete vi nastupiti, pregovarač koji je u ime SDP-a došao pregovarati sa čelnim ljudima IDS-a, pojavio ministar policije Ranko Ostojić, koga mi u Bujici zovemo Ostoja Ranković, ali zovu ga neki već u SDP-u tako, ali recite mi, evo, kako to utječe na poimanje demokracije kad ministar policije dođe pregovarati? Zašto je on pregovarao sa IDS-om, iako moramo reći da je IDS mogao snage i rekao i njemu i Milanoviću ne? Pa to je još samo jedan znak da Milanović ili ide lijepo ili ide grubo. To je njegova metoda, ali ja se tu ne bi zadržao. Ja bi tu više rekao o samom IDS-u. Za IDS, koja je regionalna stranka, koji je zagovarao decentralizaciju zemlje, koji je zagovarao jači sustav gradova, općina, županija, sve ovo što se događalo u posljednje 4 godine je suprotno od onoga što su potpisali, suprotno od onoga što je bio program 21. Prema tome, umjesto da ojačaju poziciju gradova i općina, oni su oslabili jer su povlačili sredstva, jer su pojedine ustupke prema poreznom sustavu i građanima koji to dobro došlo,
radili na teret gradova i općina, njih doveli u nezavidni položaj. Dobar dio promjena zakona o brdsko-planinskom opet je oduzeo sredstva. Sve to pokazuje da politika decentralizacije i jačanje regija i jačanje jedinica lokalne samouprave IDS kroz koaliciju nije ostvario, nego i nosi dio krivice jer je bio dio te koalicije. Prema tome ući u novi izborni ciklus potpuno nejasno oko toga što će se događati. Ucjenama koje su se bavili oko Ipsilona, zaustavljeni su ulaganju na Ipsilonu, a za Istru jednostavno ljude u Istri kojima ta cesta znači i brzu komunikaciju, i jaču privredu, i više turista, obustavljeno je svađanje sa strateškim partnerom. Sve je to ono što njeni IDS teško da može zaboraviti i budimo iskreni, kako bi to objavili i objasnili svojim biračima. Prema tome, sama članovi stranke u IDS-u dobro znaju što je propušteno u 4 godine i koje bi sve slabosti bili na novim izborima. I zato niti dobre riječi, niti prijetnje ne mogu pomoći da se popravi ono što je učinjeno u 4 godine. Nije im pomoglo ni ono što su, evo, vama pokušali raditi. Tijekom popodneva je u novinarske krugove na neke portale, a sutra objavljuje, evo, i Jutarnji list, koliko čujem, u tiskanom izdanju. Izašli su dakle dokazi o tome da ste bili u pravu kad ste govorili da vas se ilegalno pratilo i prisluškivalo. Ispada da je šef policijskog USKOK-a Mario Bertina lagao zajedno sa drugim ljudima iz sigurnosnog sustava saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Optužili se ih čak i za antidatiranje indirektno nekih dokumenata. Pod istragom se, osim vas je bila i vaša supruga gospođa Ksenija, diraju vam i u djecu, pa je tako i vaša kći Maja bila, zajedno sa još nekoliko prijatelja pod tom istragom. Možete nam to komentirati, evo, u Bujici? Ja predlažem da se ne bavimo prljavštinama i zastrašivanjem. Pamtim da je malo prije gospođa Pusić rekla želimo Hrvatsku bez straha. Mario Bertina po nalogu policije iz politike radi nezakonite radnje i straši. Moja jedina poruka je borit ću se svim sredstvima da takvu Hrvatsku nemamo. Da ljudi koji zastrašuju, koji prijete, jer se inzistira da mislite koji oni, ne mogu opstati i ne mogu predstavljati Hrvatsku. Na tome moja poruka, niste me uplašili, nikad me nećete. A ono što njih neću oprostiti, da diraju nevinu djecu i obitelj. To je prešlo sve granice dobrog političkog ukusa. I nemojmo se na tome zadržavati. To su moji problemi kao političara. Ali ja želim govoriti što su naši programi, kako riješiti probleme građana. Jer građanima mi svi polažemo račune. A to što se nama dešava, to samo pokazuje koliko je prljava politika. Gospodine Čačić, možete vi to komentirati? Naime, imali smo cijeli niz slučajeva. Imali smo, evo, slučaj Bandić, komentirali ste ga već u jednom telefonskom javljanju u Bujicu. Bili ste vrlo kritički tu, raspoloženi prema represivnom sustavu. Nešto slično se dogodilo i gospodinu Zdravku Mamiću. Međutim, evo, kruže dokumenti prema mojim informacijama sa vrlo ozbiljnog mjesta da nije gospodin Linić jedini. Naime, evo, ja ću sad reći javno, čak i neki aktualni ministri još uvijek u vladi i nekoliko bivših je također bilo pod određenim mjerama koje nisu zakonite. Spominje se, evo, i gospodin Ivan Vrdoljak koji je još uvijek aktualni ministar. Spominjete se i vi i gospođa Mirela Holy u tim dokumentima kojima još nitko ne govori. Neki novinari to imaju i navodno će također objaviti sljedećih dana. Je li ovo zapravo početak kraja ovakvih službi, a sve je započelo, sjećamo se, s onom aferom koju su nazvali u Večernjem, čini mi se, hrvatski Watergate, kada su zapravo udarili na tada profesionalce u službama? Da. Najprije samo još jedna riječ vezano za ono pitanje oko IDS-a. Ja moram reći da sam bio iskreno iznenađen sa, i zaista bilo mi nevjerojatno, jasno pozicioniranje premijera
u odnosu na regionalizam i decentralizaciju. Dakle, svi, ali baš svi, temeljni dokumenti u zadnjih 20 godina, 25 godina, HNS kad je radio prvi statut 90. je imao 5 regija. SDP se zalaže za regionalizam i decentralizaciju. Račanova vlada je napravila onaj prvi potez, ako se sjećate, kad je prebačeno zdravstvo i školstvo ovlasti na županije. Ne? Dakle, to je kontinuitet, to je zajednički nazivnik svih politika SDP-a i HNS-a i IDS-a. Ne? I mi sad dolazimo do toga da vlada kaže mi se pozicioniramo potpuno isto kao HDZ, koji je bolesnom, opasnom centralizacijom pod alibijem rata, ne? Tad se to moglo opravdavati, svi na kup, svi resursi i tako dalje, ovu zemlju doveo do kod je doveo. Ne? Dakle, govoriti o tome da samo 20-ak ljudi, slučajnih ili manje slučajnih, koji raspolažu sa 90% svih fiskalnih prihoda u ovoj zemlji, u Zagrebu su ti koji su popeli svu pamet, ne? U nas dvojcu, u nekoliko vlada, u 2 vlade, jel? To jednostavno nije istina. To je prerastanje države u društvo, decentralizacija, oslobođanje kreativnih mogućnosti, sposobnosti, znanja, približavanje interesu građana je ključno. I ovog trenutka, kad Zoran veli regionalna podjela je opasna, za koga, ne? Za koga? Za one koji drže sve u rukama, mislim. Opasna je samo za te, ne? A za ovu zemlju to je nužnost. A kako dakle, to me komentirate ovo? zaista iznenadilo, ozbiljno. I nakon toga se javila gospođa Pusić u intervju gdje ona jasno veli da ona smatra da lokalni, dakle općinski načelnici, gradonačelnici i župani nisu dorasli još, da oni trebaju još učiti da bi znali raspolagati novcem svojih građana, ljudi koji to plaćaju. Dakle, to je nešto što zaista nas u uspješno Hrvatskoj, nas u Napred Hrvatska, nas u Reformistima potpuno jasno dijeli. Tu smo mi na potpuno različiti i u odnosu na HDZ koji je začetnik i kreator te opasne politike, koja naravno rezultira i korupcijom i svim drugim, i ovog drugog. Takva vrsta politika i politike koja državu drži kao ključni oslonac svega, ima drugu stranu medalje i u ovom represivnom aparatu. To vam je ista logika. Sve mi držimo pod kontrolom, sve mi vodimo. I lijepo i tvrdo, i zakonito i nezakonito, i ispod žita, i ilegalno i nelegalno. Naravno, uvijek svaka zemlja ima represivni aparat. Istina je. Samo zloupotreba tog aparata je nešto sasvim drugo. Sigurno od svih ovih koje ste vi spomenuli i mnogih drugih ima puno ljudi za koje ima razloga da budu pod istragom. A ima ljudi za koje nema. Ali šta god, bilo ili ne bilo, to se mora raditi po procedurama, mora biti transparentno, mora biti legalno, a to se ne čini, nego se aparat zloupotrebljava. I u tome sam bio jasan kad ste me zvali oko Bandića. U istom danu naše pravosuđe donese odluku da ga se oslobađa i u istom danu, u istom slučaju, sa istim dokaznim materijalom, isto to pravosuđe donosi odluku da ga se zatvara. Dakle, nemojmo ljudi u pravosuđu se igrat, ne? Ili su ovi korumpirani novcem ili političkim utjecajem, ili su ovi, ali netko je. I ne može biti da u istoj situaciji jedni donose isto pravo. Kako vjerovat šefovima represivnog sustava koji su evo bili u stanju u slučaju Linić, a vjerojatno i onda i u drugim slučajevima, jednostavno lagati parlamentarno kontrolno tijelo? To bude potpuno, ja ne vjerujem ništa. Ne samo ovima, nego ni onim prošlim, ni onim pretprošlim. Bilo je nekoliko ljudi, ozbiljnih profesionalaca, koji zaista, tu se moram s vama složiti, sve ih je manje u profesionalnom aparatu. Sve ih je manje. Evo kad govorimo da ih je sve manje, gospodine Linić, nekoliko policijskih službenika koji su vas odbili ilegalno raditi, kako se to kaže, su potjerani u mirovinu. Možete to komentirati? Pa da, ljudi su odbili da sukobi unutar aparata represivnog, a pogotovo policije i policijskog USKOK-a su toliko jači i jači da mnogi plaćaju svojim glavama
prisilno su umirovljeni, a da se pojedine stvari zataškavaju. Naravno, sve će to polako izići na vidjelo. I to je ono što ne valja. Jer tog trenutka sve je to kriva politika, nepovjerenje u političare se povećava, nevjerica u aparate koji trebaju... U pravnu državu. Tako je. Štititi građane. Jer represivni aparati štite građane od zloupotreba, od kriminala. Tko će njim više vjerovati? Prema tome, to je taj užasan rezultat koji postiže neodgovorna politika. I zato, velim, ona koji puta služi i da bi se zamaglile osnovne stvari. A to je razlika u mišljenjima kako bi nešto trebalo učiniti da građanima Hrvatske osiguramo sigurna radna mjesta, sigurnu plaću, isplaćenu plaću, kvalitetan život od mirovina. To su teme o koje moramo. Jasno. Ali nažalost, mi uvijek... Da, ali evo jedno samo kratak odgovor da vas više ne davim sa time. Što mislite poduzeti? Hoćete li na neki način procesuirati one koji su zloupotrebili sustav kako bi ugrozili evo vašu obitelj? Moj posao u ovom trenutku je da skupim svu dokumentaciju, da zaista u odboru parlamentarnog, koga smatram da treba provjeriti sve to, ponovo podastrem dokumente u kojima će biti vidljivo da sam zaista praćen, da su kilometri, na milijone kilometara načinjeni od strane presretača sa autoceste koji su upotrebljavani za praćenje nas pojedinaca, za prisluškivanje nas pojedinaca, da jednostavno se podmeću lažne prijave da bi se moglo jednostavno prijetiti, da bi se moglo zastrašivati, a čujemo Hrvatska je bez straha. Prema tome, moj posao u ovom trenutku će se samo usmjeriti prema parlamentarnom odboru koji se nadam neće više podlijeći neodgovornoj većini koja zataškava stvari i da će napokon provesti istrage, pozvati te ljude, provjeriti jesu li trošeni novci, jesu li praćeni, jesu li nezakonito zaustavljeni, je li rađena prisila i tko je pisao lažne prijave. To je posao parlamentarnog odbora. Naravno, njega uvijek može ometati većina. Ja se nadam da ovaj puta neće. Da sad ne bi ispalo evo da je, kao što kaže gospodin Čačić, da bilo je naravno raznih zlouporaba i u HDZ-u u onim prijašnjim vladama, ali nije ni ova imuna. O tome nešto više ima za reći gospodin Gordan Malić, pa ćemo sad vidjeti ekskluzivnu izjavu nezavisnog istraživačkog novinara Malića. Postoji jedna istraga koju je Porezna uprava, služba za nadzor Porezne uprave u Zagrebu, provodila tijekom 2013. i 2014. Ona je završena u svibnju 2015. a odnosi se na jednu od najvećih afera utaje poreza u Hrvatskoj. Znači, otkriven je lanac utajivača poreza i potencijalnih perača prljavog novca, težak više od milijardu kuna. Dakle, nekih 20-ak tvrtki koje po tvrdnjama Porezne uprave i po dokumentaciji, dio koje ja posjedujem, je kroz Hrvatsku provuklo više od milijardu kuna prljavog novca koje porijeklo najvjerojatnije vodi iz Južne Amerike, odnosno sumnja se da je riječ o pranju novca južnoameričkih narkokartela. To je jedna velika operacija u kojoj je u jednom svom dijelu sudjelovala i američka agencija DEA, Agencija za borbu protiv droge, talijanska policija i Porezna uprava, hrvatska policija, hrvatska Porezna uprava koja je sve i otkrila, Ured za sprječavanje pranja novca i mnogi drugi. Dakle, jedan veliki slučaj, jedna velika istraga o pranju novca u Hrvatskoj i o utaji poreza koju je ministar Lalovac spektakularno najavljivao prije nekoliko mjeseci i najavljivao uhićenja u ostalom, toga se svi sjećamo, je završila tako da su svi službenici koji su bili odgovorni za tu istragu, da su službenice koje su otkrile spomenutu utaju poreza i pranje novca smijenjeni preko noći zbog toga što su u jednom trenutku posumnjali da je u sve to umiješana i tvrtka Pismohrana d.o.o. čiji je lobist Krešimir Milanović. Dakle, tvrtka Pismohrana d.o.o. po evidenciji Porezne uprave je surađivala s jednom od tih 20 tvrtki koje su navodno fiktivne jer ne postoje
na adresama na kojima su prijavljene ih se ne može naći, nemaju zaposlenih, ne plaćaju porez. Tog trenutka kad je otkrivena pismohrana u priči, sve je zaustavljeno, smijenjene su službenice koje su prethodno pohvaljene za svoje rezultate i stavljen je tabu na cijelu priču. Kao što vidite, više mjeseci od svoje izjave o uhićenjima i najavama uhićenja i obračunu sa poreznim utajama i lancem poreznih utaja, ministar Lalovac se ne javlja. On je sad na drugoj PR priči koja se zove švicarski franak. Dakle, sve njihove akcije služe, ja bih rekao, isključivo promociji, a onog trenutka kad se doista treba obračunati sa kriminalom, onda ili ne funkcioniraju ili staju u zaštitu kriminala u kojeg su osobno umiješani. U ovom slučaju je očito da Krešimir Milanović, brat premijera Milanovića, nije slučajno dolazio u poreznu upravu upravo u vrijeme kad se radila istraga protiv Pismohrane d.o.o., tvrtke čiji je on lobist. Gospodine Liniću, ovu aferu otvorila je gospođa Ana Marčeta. Ona je podnijela kaznenu prijavu u USKOK-u i ukazala na kriminal premijerovog brata, navodni kriminal. Gospodin Boris Šuvak, ravnatelj porezne uprave, je upravo smijenjen zbog bliskosti s gospođom Marčetom, a inače je doveden da bi tamo upravo zaštitio, prema mojim informacijama, obitelj Milanović nakon vaše smjene. Kako vi komentirate ovo? Pa ja ne bih komentirao iz razloga što bratu Milanoviću ja sam vrlo jasno rekao da je to bio jedan od povoda moje smjene, ukazao, ali sjetite se, policija je rekla nema ništa. Polazim da je gospođa podnijela i kaznenu prijavu. Čekamo da se očituje Državno odvjetništvo i policijski USKOK. Mislim, to su vrlo teške optužbe i ne bi zaista imao potrebu komentirati, osim što velim gospodo u policiji, gospodo u Državno odvjetništvo, jasno odgovorite na optužbe ljudi koji su odgovorno radili posao u poreznoj upravi i imaju određene sumnje. I tada neće biti potrebno ni mojih komentara, ni bilo čijih, nego će javnost znati ono što je otvoreno. Prema tome, osobno sam zainteresiran pa ne želim komentirati. Dobro, dajte bar recite koliko je ono puta gospodin Milanović bio, mislimo na Krešimira u poreznoj upravi. Sve je to rečeno. Rečeno. Državne institucije, USKOK i isto tako Državno odvjetništvo zna da je samo u poreznoj upravi preko 130 puta u vrijeme mojih 2,5 godina Milanović hodočastio. Što je neprihvatljivo da brat premijera to radi. Ali, što da rečem kad je policijski USKOK rekao da je to sve čisto. Prema tome, da vidimo što će institucije odgovoriti. Ostavimo ih da odgovore. To je vjerojatno i vaš komentar, gospodine Đačiću. Naravno. Ovo su vrlo teške optužbe. Pazite sad, gledajte, ako pravna država ne funkcionira, onda na ovaj način razgovaramo. A ako pravna država funkcionira, nema potrebe, ne? Pravna država, nažalost, ne funkcionira. Očekujem, nadam se, trudim se, pokušavam. Jedino što zaista mogu reći, kao i gospodin Linić, 25 godina ja slušam prijetnje, prljavštine, etiketiranja. 25 godina sam ja tu, mnoge sam dočekao i otpratio i još ću mnoge. Ne? Još ću mnoge. Dakle, sve te, sa svim svinjarijama, sa svim prljavštinama, tu sam, gospodo, tu sam. Je vas osobno razočarao, gospodin? Dobro, mene istina nikad niko nije niti optužio, ni istragu sprovodio. Osim ovo ilegalno, ne, naravno, ilegalno, hvala Bogu, je. Ali moramo insistirati na tome da pravna država funkcionira. To nije danas tako. Je li vas razočarao, evo, premijer kad vas se olako riješio, evo, mogao je možda biti na potpisu sa vama u Varaždinu, ne sa gospođom Pusić? Ne. Ili možda sa svima zajedno? Nije tako, on jednostavno tu nema izlaza, on je ovisan o većini. Vlada danas je u manjini, vlada čak i nema realnu većinu. Dakle, u tom smislu ga se ne može, on je zna računat, nije on baš, on ovisi o rukama HNS-a i ponaša se primjereno tome. Ajmo sad na onaj drugi spin koji je spomenuo Malić.
on to naziva spinom, on kaže da je gospodin Lalovac zaokupljen spinom o švicarskom franku. Evo, konkretno, vaše mišljenje o tome. Prije emisije kad smo razgovarali, spominjali ste ovoga puta, apropo ove vlade, grijeh nečinjenja. Ali ajmo prvo o švicarskom franku. Sigurno puno kompetentnije može gospodin Linić. Mislim, a ja ću onda možda koju riječ o grijehu nečinjenja. Ajmo prvo o franku onda. Pa, vrlo jasno i nedvosmisleno. Kad je franak u pitanju je veliki zločin prema građanima iz razloga što su pustili švicarski franak i građane koji su se u njemu zaduživali. Tu nema dvojbe, najodgovornija je Narodna banka Hrvatske, koja nije smjela dozvoliti taj proizvod. Ali kad ga je i pustila i kad je švicarski franak počeo naglo skakati, još uvijek je bilo vrijeme, jer su se 2013. i 2014. banke razduživali kod svojih majki u inozemstvu i mogli su tada inzistirati, nemamo ništa protiv, izvolite vratiti švicarske franke i građanima konvertirajte u eure njihove kredite. To je moglo biti učinjeno prije onih najvećih skokova švicarskog franka. Ni tada to nije načinjeno. Isto tako znamo da smo riješili pitanje zaista pretjeranih kamata koje su banke obračunavale. I to je sa zakonom vlada razriješila. Visoki trgovački sud je to omogućio građanama i unazadno. Ja polazim da manje više vlada je trebala donijeti zakon o provedbi te odluke suda, a ne da svaki građanin tuži banku. To je moglo biti jedno. Ali i tada je rečeno da najveći problem kod nas su tečajne razlike. I budimo svjesni najveći rizik kako riješiti tečajne razlike. I mnogi u Hrvatskoj jasno vele. Tečajne razlike je uvijek trebalo riješiti građanima sa prvom nekretninom. I to je moglo biti riješeno jednim dijelom na teret banke, jednim dijelom na teret državnog proračuna. Uvijek ostaje pitanje, oni koji su poslovali s apartmanima, kućama, za iznajmljivanje bazenima i zaduživali se u francima. To je teško očekivati da će naći se kvalitetno rješenje. I zato ja ne želim niti reći dok ne vidim zaista to rješenje, jer to su vrlo nesigurna rješenja. Ko će to sad platiti? Hoće li to platiti građani i što je s ljudima koji imaju kredite u eurima? Zašto oni ne bi bili, evo, predmet populističkih mjera vlade? Budimo iskreni, pretvara se u euro, koliko čujemo, na dan uzimanja kredite, znači istu sudbinu slijede sa tečajnim razlikama. Isto tako kamata će biti u eurima, znači neće biti nekakvih razlika. Ali sve su to nekako čudna rješenja. Zašto? Zakon, u isto vrijeme imate ugovore i sve ostalo. Tako da tu će biti puno problema. Ali nedvosmisleno da je trebalo naći rješenja da banke i državni proračun pomognu onima kojima je to prva nekretnina, a sve ostalo probati naći neka drugčija rješenja. Je li ovaj paket mjera s jučerašnje sjednice Sabora populistički? Da, naravno da je populistički. On je bez ostatka populistički, neke od tih stvari su gotovo farsične. Recimo jedna stvar koja je normalna, dakle ta pomoć najsiromašnijem sloju u energetici, zaista nemam ništa protiv, imam sve za, može se to riješiti, trebalo se riješiti, ali izjavi da je 3,5 godine, to je Milanka izjavila, da 3,5 godine rade na tom projektu. Mislim, čujte, za tu vrstu rješenja treba otprilike 3,5 minute. Ne, dobro, možda su oni ljeni. Možda su oni ljeni. Mislim, nije. Gospodin Linić mi je rekao da su ljeni. To su izjave koje stvarno, mislim, vrijeđaju zdrav razum prosječnih građana, ne? Jer, znate, da bi dali 200 kuna pomoć socijale na energetici, ne trebam 3,5 godine računati, ne, mislim, dakle... Tako su Ilijanovići kupovali glasove u Bosni. Tako svaka vlada kupuje glasove. Nije ova vlada drugčija. Takve su bile i sve ranije. Sve Sanaderove vlade su potpisivale dan prije izbora kolektivne ugovore kojim su obvezivale sve vlade iza. Dakle, nije to nešto novo.
Ja protiv mnogih od tih mjera nemam ništa ni protiv, imam sve za. Sve za. One su dobre, suštinski, socijalno osjetljive. Jest da se radi zbog izbora, jest da se radi zbog glasova, manje zbog nekakvog osjećaja prema ljudima, ali okej, dobro je za ljude. Ono što je problem kod ove vlade je na drugoj strani, tu smo malo par riječi izmijenili, problem je u grijehu nečinjenja. Vlada nakon prve godine mandata više zaista nije bila u stanju donijeti ni jednu odluku. Recimo, gospodin Linić i ja smo imali cijeli niz taktičkih sukoba. Ne? Cijeli niz. Da li dinamika ova, ona, u ovom trenutku s ovim, da li rebalans na brodogradnji, ne. Da li je pametnije ne uznemiravati međunarodna financijska da li je rejting, dakle, ali suštinski mi smo imali, ali oduvijek, ne samo u ovoj vladi i u onoj prošle, mi smo se zalagali za odluke, reforme, poteze i projekte. Ne? Napravljena je brodogradnja koju uopće ne bi se moglo napraviti bez ogromnog doprinosa i Ministarstva financija, trebalo to riješiti, i moram reći odvjetništvo državnog, koje nije baš lako, mislim ta pravna forma je bila vrlo neugodna, ne? I naravno Ministarstvo gospodarstva, dakle ogroman projekt, ogroman zadatak, kipući projekt bez koga ne bi ušli u Europsku uniju. Fiskalizacija, čišćenje sive zone, sjećate se Otpora, ne? Legalizacija 800.000, dakle stvaranje pretpostavke forme kroz koju se 800.000 problem koji se 40 godina gomila u ovoj zemlji. Puno vlada ga je pokušavalo riješiti, bilo je drama ljudskih sudbina, sjećate se svih onih scena, Vir i tako dalje. Danas se to odrađuje. Odrađuje se jer je to pretpostavka za nešto gdje smo opet nas se dovodilo u sukob zakon o porezu na nekretnine. Pa naravno da treba porez na nekretnine. Pa to uopće ne postoji ozbiljna zemlja koja ne prebacuje teret poreznog opterećenja sa rada na kapital. Mi to ne činimo. Da, porez na nekretnine. Ali naravno na čistom i evidentnom prostoru. Jedna od pretpostavki je recimo bio početak čišćenja tog mutnog sive zone nelegalnih nekretnina. Ali ljudi koji su to radili, dakle, sad njih nema u vladi. To sad više... Ne, radi se jednostavno o tome, vlada nije puno. Pa pazite, vlada vam je 20-ak ljudi, ne? Naravno, ne možete očekivati da svi 20 ljudi ima tu i znanja, i autoriteta, i utakmica u nogama. Neki dan je, mislim, Di Maria, ne znam ko je rekao za nekog mladog dečka koji je Manchester kupio, veli, malo je to rano, jer da bi imali ozbiljnog igrača mora imati najmanje 150 prvoligaških utakmica u nogama da bi uopće imao sposobnost da prepozna prostor. Nemojte misliti da voditi ministarstvo nije slična stvar i puno više od toga. Dakle, da bi igrali premijer ligaški nogomet za Manchester, morate imati 150 utakmica, dakle, jedno 3 godine iskustva da znate uopće gdje ste, ne? Čujte, puno naših ministara ni u grubo ne zna gdje je došlo. Ne, nisu ljudi za to krivi. Nije ih trebalo staviti na taj izbornik je kriv. A da. Dobro, moramo na reklame. Da. Moramo na reklame, imamo onda još 10 minuta, idemo brzo na reklame. Dakle, nije bilo snage za donošenje odluke, nije bilo samopouzdanja, ne? Nije bilo ljudi koji bi je doneli, ne? Reklame. Dragi naši kupci, sudjelujte u velikoj nagradnoj igri Mesne industrije Ravlić. U bilo kojoj mesnici Ravlić potrošite 55 kuna i možda je jedna od 55 nagrada baš vaša. Glavna nagrada je Peugeot 208, a osim auta imate priliku osvojiti i iPhone 6, TV Panasonic, tablet Samsung Galaxy Tab, bicikl Mountain Bike Chicago, te putovanje u Prag ili Beč. Već 55 godina s vama. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda.
kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona. Samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visoko kvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. Hrvatski tjednik u novome broju ekskluzivno otkriva. Nuklearni otpad na Ruđeru ostatak je zločinačkog plana Ivana Supeka i Aleksandra Rankovića. Hrvati su za Bujicu spremni. 1000 emisija, 300.000 gledatelja, 12 televizija. Velimir Bujanec, voditelj najpopularnijeg TV šova u državi, na početku nove sezone emitiranja dao je ekskluzivni intervju za Hrvatski tjednik i otkrio kako je Ranku Ostojiću dao nadimak Ostoja Ranković. Za Hrvatski tjednik piše ugledni hrvatski istraživač Igor Vukić. Svakog četvrtka u cijeloj Hrvatskoj najprodavaniji hrvatski politički časopis, Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Mogu nas slomiti, a neće slomiti. Eto nas natrag u studiju Bujice, gosti su gospoda Linić i Čačić. Evo, razgovarali smo tijekom reklama, ko hoće može odgovoriti, gdje su nestali ti projekti one prve Kukuriku koalicije koja je osvojila vrlo uvjerljivu pobjedu tada na izborima? Rekao bih da smo mi u startu, na kraju to piše i u programu 21, prepoznali neke linije koje očito traže snažnu aktivnost, projektnu, investicionu, na koje moram reći, da se vratim, u vlade prije ove vlade su sve HDZ-ove vlade potpuno zakazale. Šta su radile sa Sanaderove vlade nakon Račana? One su perpetuirale, ponavljale su model projekta koje je Račanova vlada ostavila, dakle autoceste. Drugo nisu ni znale ni mogle, ništa promijenile nisu. Naravno, promijenili su go jedan kriminalni mafijaški model gdje se kralo. To je sve što su napravili. Ne? Recimo, koncept željeznica koji je postavljen. Tada, Slavko je bio predsjednik nadzornog odbora, ja sam bio potpredsjednik. Ne? Nitko nije ni dotaknuo. Ne? A to je recimo jedna od najvećih i za Europu i za nas projektnih tema koje Hrvatska mora odraditi. Nažalost, nije ga odradila ni ova vlada. Ne? Energetski, nama je bilo potpuno jasno da mi moramo stvoriti jedan uravnotežen sustav, da je potpuno poremećen. Došli smo u situacije nakon 2 sušne godine sa ogromnim problemima, čak i u amortizaciji HEP-a. Dakle, nisu plaćeni dobavljači, imali smo ogromne probleme u HEP-u. Meni je HDZ-ova uprava došla reći, pokazati papire da će HEP završiti sa 1 milijardu kuna gubitka na početku mandata, dakle 1. mjesec 2012. Povukli smo poteze, nisu bili laki, nisu bili ni popularni, ali su stvarno otvorili prostor da HEP počne investirati, da najprije sredi stanje, da se pokrene pitanje Plomina, da sa 6,5% dođemo recimo na 12%, a Europa ima 30%, a Njemačka 40% energije, temeljne energije na ugljen. Dakle, da učinimo konkurentnom privredu. LNG, Ombla, blok energetskih projekata. Dakle, cijeli spektar. Vlada je donijela odluku o tome. Ne? Napravljeno nije bukvalno ništa. Zašto? Zašto nije ništa napravljeno? Strah pred gubljenjem glasova u nekim segmentima s jedne strane, a s druge strane, strane nedovoljna razina samopouzdanja i sposobnosti, jer projekte treba znat voditi. Mislim, pa nije to tako baš jednostavno. U prijevodu gospodin Čačić tvrdi da su ovi što su ostali iza vas neznalice i ljenčine. Ja moram reći, dok je bio potpredsjednik vlade, gospodin Čačić, koji je gurao projekte, polako smo ih rješavali. Koga je zamijenio? Potpredsjednik vlade Grčić, koji nije bio u stanju gurati niti jedan projekt. Neovisno da li se radilo o HEP-u, da li se radilo o željeznicama. Što reći o hrvatskim željeznicama, hrvatskim autocestama, zrakoplovnoj kompaniji. Same vidimo, sve
se doticalo, raspravljalo, idemo monetizirati, idemo privatizirati, idemo prodati. Jednostavno krenulo se i sa privatizacijom HŽ Carga, ništa se nije došlo. I danas vi imate najmanje ulaganje u hrvatske željeznice i infrastrukturu. Prema tome, to je ono što jasno želimo naznačiti. Neodlučnost ljudi koji ne znaju završiti posao, odlučiti i provući projekt. Jer to su projekti koji bi nama osigurali energetsku neovisnost, manju osjetljivost na deviznom debalansu zbog uvoza energije, ali ono što je najvažnije, to su radna mjesta. To je rast koji je bio predviđen u programima 21. Na investicijama državnim. Čak smo jedno vrijeme vodili polemiku sa udrugom poslodavaca koja je rekla privatni sektor će investirati. A privatni sektor je bio ranjiv. On je bio za restrukturiranje. Predstečajne smo provodili. Jednostavno smo ga probali i pomagali da se ono poravi da uđe u Evropsku zajednicu, na zajedničko tržište. I u tom periodu je najviše trebalo kroz državne investicije. U tom dijelu ja samo mogu reći da nije bilo dovoljno odlučnosti, sposobnosti i da smo samo iz godine u godine padali. I kao što vidite, najveći podbačaj je u državnim investicijama. Vi ste kritizirali sad Grčića. Evo, mislim, ne mogu a da se otmemo ovim stvarima koje se događaju. Navodno se istražuju ili se zapravo drži u ladici jedna prijava koju sam imao prilike također dobiti preko svojih izvora. Projekt Solane na Pagu. Neki ljudi iz Hypo banke se žale da je gospodin Grčić tražio neke velike donacije za SDP kako bi taj projekt prošao. Investitori su trebali biti dijelom Rusi. Nije se dogodila ni donacija, ni projekt nakon toga. Je li to štetno za ovu zemlju? Pa svako ulaganje u obnovljive izvore itekako štetno. I kad vi gledate da smo mi jučer raspravljali o zakonu koji regulira energetsku učinkovitost u što manjoj potrošnji energije na kvalitetnim zgradama i u isto vrijeme što većoj potrošnji električne energije iz obnovljivih izvora. Mi to jučer raspravljamo. To je 5 ili 10 dana prije završetka. Sve smo to mi raspravljali još sa gospodinom Čačićem. Neću govoriti koliko je bilo sastanaka u HBOR-u kako pratiti projekte energetske učinkovitosti na državnim zgradama gdje se i trenutno moglo krenuti. Ništa. Jučer u tim rješenjima zakonski opet nemamo sve ono što bi trebalo i da rečemo što su to hrvatski problemi da ih mi riješimo. I to je razlog zašto je uvijek problem. Tko je ta vlada, tko su imena, tko su ljudi i jesu li u stanju nositi teret odluka. Na kraju, kako ćete, gospodo, proći? Znam da ne želite gatati, da niste vraćevi, ali neki kažu, evo, u vašoj izbornoj jedinici u kojoj je nekadašnja Kukuriku koalicija imala impresivan uspjeh, sad će biti sretni ako dobe 3 ili 4 mandata. Pa, budimo iskreni, biračima mi moramo vrlo jasno poručiti. Mi smo ipak ljudi koji smo bili u mnogim vladama i za nas stoje neki rezultati. I pokazujemo da možemo odlučivati, da možemo voditi ekipe. I da ćemo biti uvijek uz onoga i da ćemo se ovako zajednički i udružiti. Mene i Čačića sigurno karakteri nisu udružili. Sukoba među nama uvijek bilo, ali su sukobi donosili kvalitetna rješenja, a nismo jedan drugom prijetili i znali smo odlučivati. To je ono što mi želimo reći. Da, mi ćemo odlučiti i o Plominu, i o Ombli, i o tome što će biti sa autocestama, kako izgraditi željezničku prugu i obnoviti željezničku prugu od Rijeke, Zagreba do granice, kako uložiti u INA-u i kako zaustaviti zatvaranje rafinerije u Rijeci i u Sisku. Da, to je ono o čemu ćemo mi njima pričati. Dakle, mislite nastaviti tamo gdje ste stali kad ste otišli? Šta je zajednički nazivnik, nažalost, ove vlade, to nije bio slučaj Račanove, ove vlade i HDZ-ovih vlada u kontinuitetu, potpuna nesposobnost da realizira, da donosi odluke i da realizira projekte. Priča o tome šta sve mogu, šta sve znaju, da se ne bi zavaravali.
Mi znamo da ova vlada osim brodogradnje, fiskalizacije i legalizacije nije napravila ništa ozbiljno. Naime, ništa, da budem precizan. Mi to znamo, ali mi znamo da su sve HDZ-ove vlade, a isti se ljudi sad pojavljuju, napravili još manje jer se nešto još i pokralo, hvala Bogu, u velikim razmjerima, i da HDZ danas ne nudi apsolutno ništa. Vi dakle sugerirate Karamarku da ponudi nova lica. Ne, ja s jedne strane bilo bi dobro da uopće nešto ponudi, ne? Da kaže šta hoće, kud ide. Politika je prema onom što zastupa Linić i ja. Mjerljiva disciplina, mora se znati šta, u kojem roku, u kojim iznosima i ko za to odgovara. To nitko, ali bukvalno nitko, osim nas dvojice u ovoj zemlji, već ne danas, već koje desetljeće ne zastupa na taj način. Svi vide politiku kao priču. Politika nije priča. I ono što mi tražimo u ovoj cijeloj priči kao naša ponuda na političkom tržištu, dovoljno utjecaja da vladu Hrvatske natjeramo da donosi odluke u hrvatskom interesu. To bi bilo to. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Biće još prilike da vas ugostim. Mislim da je bilo baš zgodno ovako na obljetnicu, zapravo povodom obnove Kukuriku koalicije, pokazati dvije različite Kukuriku koalicije. Hvala vam lijepa. Hvala. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Još jedanput obavještavam gledatelje televizije Jadran da Bujicu od ponedjeljka sa šokantnim scenama iz Hude jame mogu pogledati u subotu u 19 sati na programu TV Jadran. Što se ostalih televizija tiče, vidimo se dakle u petak u 20 sati i 5 minuta. Imam ekskluzivnog gosta iz inozemstva čije će gostovanje odjeknuti posve sigurno izvan granica Hrvatske. Gledajte Bujicu i u petak. Doviđenja.